Završetkom turbulentne jesenske polusezone u kojoj je momčad NK Ilovca doživjela brojne promjene u igračkom kadru i stručnom vodstvu, što je u konačnici rezultiralo nizom loših rezultata, uprava kluba je odlučila na mjesto trenera seniora ponovno postaviti Antu Šulentića. Zašto je prvi put uopće odstupio s mjesta trenera i kakvi su mu planovi za dalje, otkrio je našoj ekipi. Nakon uvjerljivo osvojenog naslova prvaka prve županijske nogometne lige u prošloj sezoni, te neuspjeha u kvalifikacijama za ulazak u viši rang natjecanja, dotadašnji trener Ante Šulentić povukao se sa trenerske pozicije. Neko vrijeme prvu momčad vodio je Denis Planinac, kojeg je zbog loših rezultata tijekom polusezone naslijedio Igor Kovačić, trener igrač. Sad je pak došlo vrijeme za novu promjenu. Nakon 7 godina ovoga, kako sam bio ovoga trener sa kratkim jednim prekidom, velim, dogodila se takva sezona, kada bih rekao fantastična, gdje smo osvojili prvo mjesto 25 bodova ispred drugog, velim, uz jedan poraz, jednu nerješenu 27 kola. I velim, gdje smo pristupili tim kvalifikacijama, gdje nažalost nismo uspjeli, velim, iz razloga nekih, gdje, velim, malo nam je možda prifalilo tog iskustva, velim, i nakon toga došlo je, velim, baš do nekog zasićenja, malo i razočaranja. Skupilo mi se malo svega i htio sam isključivo se odmoriti. Ne velim da sam otišao ono, malo kako rekao i razočaran, ne, ali velim, više sam htio se odmoriti, velim, barem polusezonu, ali velim, tu sam praktički ostao, uvijek utakmice pratio i velim, na obostrano zadovoljstvo, evo, dogovorili smo se ponovo i idemo dalje, velim, stvarati novu ekipu i novu momčad. NK Ilovac trenutno računa na 20-ak seniora, a imaju i 200-tinjak mladih raspoređenih u 11 selekcija. S uvjetima za rad relativno su zadovoljni, iako bi veći priljev novca omogućio nabavku nove opreme i brže uređenje sportskih prostorija. Financije su uvijek glavna stvar, ali najbitnije ono što smo mi sada vani sa terenima našima završili ono što smo htjeli. Preostale su nam još slačionice koje su u dosta lošem stanju i tu želimo u nekakvih godinu dvije da uložimo u slačionice i da preuredimo kompletno, da nam se djeca imaju uvjete. Jel, gledajte, evo, mi smo sad neki dan izvukli podatak. Mi smo u ovoj godini 2018. odigrali 380 utakmica službenih, napravili smo preko 1500 treninga i to je definitivno podatak gdje, znači, 380 utakmica, to vam je svaki dan u godini gotovo utakmica. I vrlo se teško nosimo s time, postale su nam premale slačionice, premali tereni i na tome ćemo dalje raditi. Novi stari trener na scenu stupa vrlo brzo, na tradicionalnom božićnom malonogometnom turniru registriranih klubova, gdje će Ilovac, kao i svake godine, nastupiti sa dvije ekipe. Mi nakon toga, početkom drugog mjeseca, ćemo krenuti u pripreme, velim, gdje ćemo imati 5 tjedana prije početka prvenstva, ćemo se skupiti, velim, i krenuti, velim, s pripremama, gdje se nadam, velim, da ostanemo u samom vrhu, da se priključimo među prve tri ekipe, a, velim, i afirmirati mlade igrače kroz ovu polusezonu i na ljeto, velim, posložiti momčad i opet napasti prvo mjesto i nadam se, velim, ispuniti taj cilj što želimo, velim, ligu više možda za 2020. Je li realno to očekivati? Pa po meni je, velim, i vjerujem, velim, da sad, već smo sad krenuli neke razgovore s igračima sad za polusezonu, da se malo pojačamo, omasovimo malo seniorski taj pogon, velim, kak je dosta, velim, na kraju sezone otišlo je preko 13 igrača, što je nešto jako puno, a između, velim, koliko nam škola dobro radi, gdje smo i dalje ostali, velim, tim mladim igračima i par starih, tako da vjerujem da ćemo sad kroz ovu polusezonu afirmirati te mlade igrače uz par starih i uljeti se posložiti i krenuti opet iz početka i napast prvo mjesto. Novom treneru Anti, kao i cijeloj momčadi, želimo puno sreće i uspjeha u daljnjem radu i naravno prolazak u viši rang natjecanja što prije.